Pa je ovdje oporučeno potomcima da ne umiru nego kao mu'mini, kao vjernici. Jer je to osnova čovjekovog uspjeha na ahiretu. Jer neće nam koristiti, Boga mi, to što neko iza nas plače. Što neko iza nas kaže, rahimehullahu ta'ala, otišao je u džennet. Da mu je lijep, da mu je, da se ugodno osjeća u lijepom džennetu. To su dove fine. Fine su to dove da doviš nekome koji je otišao. Međutim, ako nisi otišao sa dijelima kojima zaslužuje džennet, ako nisi ostvario teuhid i vjerovanje, neće to koristiti ništa. Neće koristiti to što donesemo bukete cvijeća i stavimo i na groblje muslimana, na mezare muslimana ili tamo gdje je neko od muslimana preselio, poginuo, nepravedno ubijen, bilo kako. Što je danas rašireno među muslimanima, a nije ni sjena vjere kojom je došao Rasulullah s.a.w. To nikakve veze nema sa din islamom. Cvijeće na grobljima, na mezarima, cvijeće. To nije, ne kažemo, običaj muslimana. To nije od din islama. Pa ti nisi cvijet neće koristiti, nego ako si cvijet islama nosio u svome srcu, on ti koristi. I ako se u svoga gospodara zauđel, sa čvrstim ubjeđenjem da ćeš ga sresti i da ćeš za svoje djelo odgovarati.